Evo, danas je svečano otvorenje velikog skladišta poduzeća Agrovelebit u Gospiću. Ovo je svečani dan i trenutak za tu firmu. Pozvani su mnogi uzvanici. Sad ću vam malo pokazati to skladište. Evo, skladište je ogromno. Tu ima i sjemenskog krumpira i konzumnog krumpira. Sve lijepo miriše na krumpir. Inače se pakira ove drvene sanduke, palete, kako hoćete, gajbe, kištre, koje su ogromne. A pogledajte koliko ga ima ovdje. Kako će to? Pakirnica. Lijepo. Lijepo. Nešto malo nije. Ventilacija. Ili ne znam šta je ono tamo, možda za transport. A, malo je sa strane stavljeno drvo, da. Ova mlada dama. Ova mlada dama, vidite kako slika. Kad ona to uvijek ovječi, to će biti zauvijek u arhivi grada Gospića. Evo, to je to. Lijepi pozdrav. Tu je ministar Oleg Butković. Tu je i ravnatelj Plitvičkih jezera, tu je dožupan i mnogi će još doći. Eto, lijepi pozdrav.